Kompanije NLT i Bingo su u skladu sa svojim strategijama društveno-odgovornog poslovanja prepoznale značaj postojanja roditeljske kuće u Banja Luci koju su uručile vrijednu donaciju. Iz udruženja roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra zahvali na donaciji ističu da je za rad ove kuće od velikog značaja podrška društveno-odgovornih kompanija, ali i vlade Republike Srpske i pojedinaca. To su tekuće potrebe udruženja. Vidite, u ovoj našoj roditeljskoj kući trenutno boravi 6 porodica. Sve ovo treba, sve to košta, sve ovo treba da se održa, da se plaćaju sve dažbine, sve, znači, na vrijeme, a to je uvijek bilo i bit će dok upravljamo o roditeljsku kuću i dok vodimo. Berić je posjetio da roditeljska kuća radi već 8 godina i da je do sada primila više od 200 porodica. Značaj roditeljske kuće je nemjerljiv, to znaju korisnici ovdje naši koji ovdje moraju da provodu jedan dio života za vrijeme dok se njihovo dijete liječi na UKC Republike Srpske. Uz smještaj koje ovdje imaju i školu, to je znači dobro poznato, od prije dvije, to jest već 3 godine imamo i predmetnu nastavu zastupljenu. Roditeljska kuća u Banja Luci prva je kuća ove vrste na području Republike Srpske, a projekat je realizovan u okviru donatorske večeri s ljubavlju hrabrim srcima pod pokroviteljstvom predsjednika Republike.